Da li se ti krećeš u dobrom pravcu prema svom cilju? I svakako se pretplati na moj YouTube kanal da budeš uvijek obaviješten kada budu ovako inspirativna videa, da budeš dio zajednice koja će te motivirati i podržavati. Zato se pretplati. Ćao svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Vjeruj, traži, manifestiraj život kakav želiš. Ja sam Petra Čutuk i danas se nalazim u predivnom Novigradu. Odlučila sam malo subotu iskoristiti da se Karlo i ja šetamo, uživamo u prirodi, napunimo svoje baterije. I dok sam šetala, pala mi na pamet jedna misao. Kada sam bila mala, uvijek sam mislila i govorila sam si da jednog dana kada ću biti uspješna i bogata osoba, da ću onda čak i preko zime biti na moru. I danas da sam šetala, sjetila sam se te svoje misli, jer mi je to zapravo pokazatelj da stvarno u životu idem u dobrom pravcu i da ostvarujem ono što želim, jer evo zima je, nalazim se na moru, znači da sam na dobrom putu. I ovim videom želim tebe pitati da razmisliš i da pogledaš znakove koji se trenutno nalaze oko tebe, da li se ti krećeš u dobrom pravcu prema svom cilju ili je tvoj cilj ovdje, a ti si krenuo skroz negdje suprotno, ili još uvijek stojiš na semaforu i čekaš zeleno, čekaš da se poslože zvijezde, da se sve poslože, da napraviš taj korak, izađeš iz svoje zone komfora. Ako još uvijek čekaš zeleno, da sve bude kako treba, vjeruj mi da nekada je dobro proći i kroz žuto i kroz crveno, malo riskirati, izaći iz svoje zone komfora, jer i u prošlom videu smo pričali da samo 2% naših strahova se ostvaruje i stvarno bude tako, a 98% je samo projekcija našeg uma. I zato ti je dobro da danas razmisliš što je to što danas možeš napraviti da kreneš živjeti život onako kakav želiš. Ja sam svaki put jako sretna kada osvijestim, kada pogledam dobro oko sebe i kada vidim koliko zapravo ja živim život kakav želim, zato što svatko od nas to može. Svatko od nas sam odabire kakav će mu biti život, nije nam niko drugi kriv. Ako si trenutno u fazi života i ne sviđa ti se tvoj posao, kriviš šefa, kriviš obitelj što te tako odgojila, prestani to raditi, zato što jedino ti si osoba koja će nešto promijeniti i taj trenutak kad ti prihvatiš odgovornost za vlastiti život, to je trenutak koji će tebe promijeniti. Zato danas iskoristi ovaj dan, neka te ovaj video inspirira, odmah sada zapiši si na papir kakav život želiš živjeti, kako bi izgledao život da živiš život kao iz bajke. I razmisli koji je to danas korak koji ćeš napraviti da kreneš u dobrom smjeru i napiši ga dolje u komentaru, jer kada nešto napišemo onda kao da se još više obavežemo da ćemo to napraviti. Vjeruj u sebe, vjeruj da sve možeš. Evo, ja ti mogu biti primjer da u životu je stvarno sve moguće ako vjerujemo, ako tražimo i ako smo spremni svaki dan uzeti korake, poduzeti korake i manifestirati to što želimo. Uživaj u svakom trenutku svog života i kreći se prema cilju koji želiš ostvariti. Nemoj stajati na semaforu i nemoj se kretati u suprotnom smjeru. Poduzmi nešto, uzmi svoj život u svoje ruke i kreni ga mijenjati odmah sada. Napiši mi u komentaru što si danas odlučio, koji je to korak koji ćeš napraviti, podijeli ovaj video sa prijateljima i ti nekoga inspiriraj da se pomakne iz zone komfora, da se prestane žaliti, kriviti druge, nego da napravi nešto za svoj život, da počne napokon uživati u svom životu. Šaljem veliku pusu svima i gledamo se i slušamo uskoro. Ćao, čao!